Здравствуйте. Чекайте, це отикнемо ролет. Здравствуйте, у мой новий відео. Я саме Міна Кискинович. На нашій відео є наш Мінкас. І це та й мамі, вже там дуже. Prvo ću staviti putera, neću puno. To mi je kona sreća. Znači moram gledati u ogledalo i svim tako ne gledam u vas. Ali šta ću? Moram gledati u ogledalo. Znači sad ću tako prišem ruku vidjet jer sam dobro otimoju. Zašto sam malo tva promiješala kao da sam jedan, ali tu je tva promiješala. Kad sam od doma kupila tva sam promiješala. Otvoraju se vrata. Tu moram sam sluta. Malo tam na ogledalo. Fino. Fino raznošim. Paš se i... I pa... Uvijek pređite vrat. Ko što... Tako što Ruža Rubić i Sofija Grabičković, kako se već preziva, i svini ako ne znam reći. Ali eto, one ispod vrata i to je dobro. One su najbolje šminkerice koje sam vidjela. Ima još dosta, ali... Samo njih gledam. I puno pozdrav za Sofiju Grabičković, kako se već preziva, i Ružu Rubić. Znači, uvijek obrišem ovom. Zato jer... I tu ovdje ostavimo. Sada ću...
napisao temelj samo štaću. Sada ću ovo malo više ovog staviti putera. To za ovom. Ja to isto stavljam te highlighter, ono što ovdje, ne znam kako se zove, ali ne spomenut ću. Sada ću staviti okruglice. Ne, prvo ću sjenu. Moram sad te kore opet. Prošli put sam ovako ljubičastu, ali neću sad. Sada ću ljubičastu sad. Jeli ljubičastu. Prvo sam stavila ovu ljubičastu i sada ću ovu sivu. Imam višak da obrižem. I pak ću maramicu. Da vidite. Dobro se ne vidi, ali nema vesi. To je tu. Sada idem ove okruglice. Da vidjet ću vam napolju kako je. O tako, dosta je. Ja neću ta pretrije da puno stavim. Sada ću maskara. Ova nije dobra četkica, ne znam zašto. Ali jest, pa vidi, ali nije. Ja radim kako imam. Thank you.
Otaku. Só três anos, não conheço. The old leaves. Eita, é tudo, tchau.